Pravila za ratnika, borca. Ratnik kada nešto započne ide do kraja. Završava posao ili ga i ne započinje. Najveće dvije strateške pogreške, djelovati prije vremena i propustiti pravu priliku. Ratnik ponajprije vjeruje u sama sebe. Hrabar je, ne razmišlja o onome što će se dogoditi, već zna što treba učiniti sada. Ratnik se ne prepušta kajanju jer je ono uništavajuće. On se zna poniziti i ispraviti zlo koje je počinio. Ratnik zna razlučiti vrijedno od nepotrebnoga. On će svoj duševni otpad iznijeti na smetlište. Zna da ne može utjecati na to kako se osjeća, ali zna da može odabrati što će učiniti u vezi s time. Ratnik nije onaj što na svoja pleća uprti sav teret svijeta, već onaj koji se zna nositi s izazovom trenutka. Ratnik zna da svrha cilja nije ono što njime dobije, već ono što njime postaje. Kada bi mislio samo na cilj, ne bi vidio znamenje koje mu se javlja na putu. Ratnik nosi u svom sjećanju do kraja života dobro što je rođeno iz zla. Ono je dokaz snage te ga ispunjava pouzdanjem pred svakom novom preprekom. Ratnik zna, dok je god njegov život ustrojen tako da njegova sreća ovisi o nečemu čime ne može upravljati, doživljavat će brdo neprilika i patnju. Pitanja za razmišljanje. Koja vam od gore navedenih rečenica najbolje odgovara? Kakav ste borac? Što vam je sve činiti da iz situacije u kojoj ste se našli izađete kao pobjednik?